Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novo izdanje, ovoga puta studijsko, emisije Vukovarski mozaik. O važnim kapitalnim projektima, o održanom etnosajmu minuloga vikenda, o kulturi, o turizmu, o obilježavanju dana sjećanja na žrtvu Vukovara i održanoj prvoj sjednici Odbora za obilježavanje 30. obljetnice Vukovarske tragedije. O svemu tome, ali i više od toga, razgovaramo s našim današnjim gostom. U našem studiju pozdravljam gospodina Ivana Penavu, vukovarskog gradonačelnika. Dobro vam večer i dobro nam došli. Bolje vas našao. Dobro večer vama, kolegama u studiju i svim gledateljima Plave vinkovačke televizije. Ljeto je i za nas, dugo nismo razgovarali ovako u studiju, pa evo, možda da krenemo s kapitalnim projektima. Što se to unazad nekoliko mjeseci radilo u gradu Vukovaru kada je riječ evo, o kapitalnim projektima? Pa radilo se doista puno. Toliko puno da evo, imam i pripremu kako ne bih nešto zaboravio, pa u doista kratkim crtama ću navesti projekte. Ono što je suština zapravo cijele priče da je tempo u kontinuitetu već godinama isti, da se doista stvari u Vukovaru mijenjaju vrlo brzo. Možda nama koji smo svaki dan tamo puno se sporije to čini iz dana u dan, da jedni te isti projekti se vrte ili polako jedni odlaze, a drugi dolaze, ali kad doista se čovjek odmakne ili dođe svake 2-3 godine u Vukovar, onda se tek vidi prava progresija i dinamika izmjena izgleda samog grada. Tako da kad govorimo o kapitalnim projektima, svakako treba spomenuti evo gradski stadion koji je pri samom kraju. Vrijednost investicije 12 milijuna kuna otprilike. Čekamo evo za koji dan, zapravo izvođač je gotov, treba u narednim danima osigurati tehnički pregled, odnosno prolaznost na tehničkom pregledu i nakon toga nam slijedi sama ceremonija otvaranja objekta, što ćemo svakako napraviti u suradnji sa školama i vrtićima. Jesu li radovi na gradskom stadionu bili nešto predugi? Čini nam se da smo radili prije možda godinu, dvije, tri, kada je započelo snimali kao da su se otegli. Imali smo proljetos posjetu radovima. Dakle, posjetili smo samo gradilište. Za divno čudo, stadion je jedan od projekata gdje je dinamika u rokovima. Dakle, doista je 15.9. je bio rok za dovršetak radova. Tako da je u tom smislu dinamika ispoštivana i na tom projektu, naravno, vjerujem da Vukovarci kroz barem automobilom kad prolaze pokraj vide da su tu, da je riječ o novim tribinama, novom igralištu, novom sustavu navodnjavanja, novom mini terenu, stazama, parkirnim mjestima. Dakle, doista je jedna prekrasna priča. Naravno, tartan staza uokolo sa novim digitalnim semaforom, javnom rasvjetom koja će građanima omogućiti bavljenje sportom i tijekom večernjih sati, odnosno noćnih sati, što poglavito će doći do izražaja već sad u ovim vremenima kada sunce relativno rano zađe i da ne govorim dalje o zimskim mjesecima kada je mrak već u 5 ili pola 6. Drugi, i doista nas raduje evo, da će taj projekt vrlo brzo biti otvoren, odnosno pušten u rad. Drugi kapitalni projekt radničkog doma, odnosno preseljenja veleučilišta Vukovar u njega. Također iznimno dobri dinamički tijek razvoja događaja. Sam projekt bi trebao biti gotov po planovima negdje u travnju na godinu. Očekujemo da će biti gotov koncem ove godine, eventualno u prvom mjesecu, tako da će tu biti i doista netipična, nažalost, situacija za Hrvatsku, da će rokovi biti prije planiranog dovršetka. Nadamo se, naravno, prelasku veleučilišta u ove nove prostore i u nekoj daljoj budućnosti realizaciju izmještanja policijske postaje u zgradu postojećeg veleučilišta u Županijskoj ulici. Nakon toga možda i najveći projekt izgradnje ekonomske škole Vukovar. Dakle, projekt vrijedan oko 100 milijuna kuna koji je u tijeku, gdje uz obalu Vuke ljudi mogu vidjeti u šetnicu da se pobijaju piloti, da niču novi temelji. Također smo zadovoljni sa dinamikom radova. Imamo malo problem sa dosta materijala, treba navest, pa se ljudi dosta bune, jer tijekom noćnih sati su kamioni voze i nasipavaju te ogromne količine materijala.
Ali evo, malo strpljenja i ta priča će proći. A postali možda neki drugi put za transport? Nažalost ne, evo, nažalost ne, jer je to dosta močvarno područje i tu je napravljena platforma. Jedini mogući put, drugi put koji bi bio moguć bi bio preko tržnice uz duž Olajnice, gusto naseljenog četvrti, tako da bi bio problem samo još veći. Četvrti projekt koji treba spomenuti je biciklistička staza na ulici Josipa Bana Jelačića koji evo, upravo smo i posjetili danas. Gotovo 2 miliona vrijedan projekt. Očekujemo kroz koji dan njegovo otvaranje. Bez ove zadnje faze, zapravo faze koja ni nije prvotno bila planirana, povezivanje sa Trgom Slavija s kojom odmah krećemo u nastavku. Tako da evo, građani Mitnice će dobiti jedan kvalitetan sadržaj, siguran sadržaj za kretanje i pješaka i biciklista. To je u duljini od? To je u duljini od 2700 metara ukupno. Znači, dosta dugačka staza do memorijalnog groblja samog, tako da je iznimno dobar, kvalitetan projekt u pitanju. S tim da ono što treba reći zapravo, danas smo posjetili, krivo sam i rekao, ali je uz neposredno uz taj objekt parking kod vodotornja. On je vrijednosti 1.900.000, sama biciklistička staza je 3,5 miliona kuna. Znači ovdje govorimo o novom parkiralištu koje će služiti prvenstveno potrebama posjetitelja vodotornja, ali i ugostiteljskih objekata. Naknadno izgrađeno. Izgrađeno, evo sad su radovi u tijeku. Otvorit ćemo ga negdje početkom studenog. 70 parkirnih mjesta, dva mjesta za predviđeno je za punjenje električnih vozila i u principu jedan sadržaj koji je potreban vodotornju, jer osobito za vrijeme vikenda kad su pojačani posjeti, doista ljudi parkiraju uokolo po zelenim površinama i to smo prepoznali kao problem i zato i reagirali. Sada šesti projekt, šetnica u Borovu naselju uz sam Dunav, duljine 900 metara, koju također evo, financiramo i napravit ćemo je u ovom trenutku. Asfaltna površina završena, radovi na osvjetljenju same staze, šetnice i odmorišta kojih ima pet ili šest, ne mogu točno sad se sjetiti po projektu, znači lijepo formirane kružne cjeline sa klupom, doista jedan prekrasan ambijent i za prošetati, za uživati u prirodi. Osim toga, kao sedma stvar, izgradnja natkrivenog bočališta na športsko-rekreativnom centru Lijeva bara. Također, jedan projekt koji je već poprilično odmakao, čiji dovršetak je planiran negdje za sredinu studenog. S tim sadržajem kanimo dobiti zapravo prvi natkriveni bočališki teren za bočanje bočališta na području grada Vukovara, gdje prvenstveno na području Lijeve bare funkcionira bočarski klub Mitnica, ali će ovo biti sadržaj koji će biti na raspolaganju svim bočarima s područja grada Vukovara. Nakon toga, naravno, projekt na sajmištu, rekonstrukcija ulice Male i Vukovarskih vitezova, projekt koji je u tijeku, gdje radimo naravno promjenu i vodovodne infrastrukture, nakon toga i cestovne. Iza toga, znači to je negdje kraj godine je predviđen završetak radove. Spojena cesta ulice Velebitske kralja Petra Krešimira, također po velikom broju upita od strane naših sugrađana, jedna stvar koju zapravo sad nastavljamo, što smo započeli prije dvije godine i zapravo probili prvu fazu, sada dovršavamo zapravo i proširujemo tu fazu iza škole Blage Zadre, tako da će biti još bolja, kvalitetnija, šira prometnica, samim tim i sigurnija. Nova javna rasvjeta u gradskoj četvrti Borovo naselje, ulici Anta Starčevića, dijelu Kolodvorske i ulici Jana Bate. Ukupno 1300 metara pokriveno novom LED rasvjetom, LED tehnologijom. Planirana ušteda u potrošnji električne energije 50%, investicija 600.000 kuna. Teško je reći, ali koji je otprilike iznos svega što ste naveli? Ovo sad što sam vam nabrojio vam je negdje otprilike 250 miliona kuna u grubo.
S tim da nisam naveo, naravno, najkapitalniji ili najveći objekt je svakako dovršenje uređaja za pročišćavanje u sklopu obnove vodovodne i kanalizacijske mreže na području grada Vukovara. Taj sam projekt je težak bio 362 miliona kuna. Očekujemo negdje na godinu, svibnju, lipnju, da će ti radovi biti gotovi, da će uređaj biti pušten u promet. Jučer smo baš posjetili i nove stube koje radimo, stube fra Marka Kurolta, dakle prve stube koje su dobile na neki način ime i naziv. Također financijski, ali i u tehničkom smislu izrazito zahtjevan projekt. Moram pitati zašto je tako, ako ćemo evo kao laici gledati skup projekt, više od 4 milijuna kuna. 4 milijuna 652 tisuće kuna. Zašto je on tako skup? Zato što su arhitekti se odlučili zbog velike mogućnosti odrona, budući govorimo o lesnoj vertikali, dakle ono po čemu je Vukovar na kraju krajeva i poznat, lesne zaravni, ali samim time i vertikale na obalama, prvenstveno prema Dunavu, ali i prema gradu gdje su vjerojatno nekad vodotoci sebi produbili put. Ostale su te vertikale koje su same po sebi stabilne sve dok ih s vremenom ne načne voda, prvenstveno voda i snijeg, odnosno mraz, dolazi uslijed djelovanja tekućine, dolazi do erozije samih tih dijelova i dolazi do urušavanja. Kako bi to spriječili? Projektanti su se na ovom projektu odlučili za pilotiranje, odnosno bušenje zemlje 11-12 metara duboko, gdje se postavljaju čelične cijevi koje se zatim pune betonom. Naravno, prije samog betona ide jedna armirana ispuna koja daje čvrstoću dodatno. Tako da to onda ti piloti predstavljaju temelj za buduću nadogradnju. I to je razlog zašto je ovaj projekt skup. Naravno, osim tih pilota, moram reći da je riječ o izuzetno lijepom projektu, dobro osmišljenom, sa različitim sadržajima na tim odmorištima, što naravno da sve diže cijenu, a u suštini ono što je zapravo glavni smisao da će desetljeće iza nas generacije Vukovaraca, posjetitelja grada Vukovara, moći uživati u tom prekrasnom objektu, sadržaju s čim će se, siguran sam, grad Vukovar moći dičiti. I za kada je planiran završetak izgradnje? Dovršetak samog stubišta je planiran negdje s proljeća ili možda konac ove godine ili rano proljeće iduće. Tako da ostaje nam to za vidjeti. Znam da su ovo bile kritične faze koje upravo završavaju izvođači. To je zbog jesenjih kiša dovršetak ovih statičkih kritičnih točaka. Iako mi ovdje piše zapravo da su radovi započeli 15. lipnja, da se kraj očekuje 15. studenog ove godine, ali vjerujem da ćemo biti zadovoljni i ako kraj bude i do kraja godine ili, kako sam rekao, možda i prvi ili drugi mjesec. Osim toga, još nam ostalo i evo zadnja dva projekta i dalje ne moramo tome. Novi skate park u Šetnice u Zvuku, dakle 610 tisuća kuna. Opet po zahtjevu naših najmlađih koji su udruženi i okupljeni oko udruge Rolling Wheels, smo napravili jedan modern skate park koji zadovoljava uvjete i nekakvog natjecanja, održavanja natjecanja na razini Republike Hrvatske. I osim toga, novo bočalište u ulici Dragutina Renarića, gdje smo također po zahtjevu svojih sugrađana na jednom području u parku gdje su ljudi bočali po zemlji, zapravo izašli tako i rekreativno izašli, napravili dvije staze, ali evo, drago mi je da smo ljudima omogućili sadržaj za boravak u prirodi, za bavljanje sportom. Sam projekt nije toliko bio skup, 112 tisuća kuna, ali sve u svemu jedna dobra i lijepa priča. Više od pola emisije posvetili smo važnim kapitalnim projektima. Kako ste zadovoljni održanim etno sajmom, evo 14. po redu minuloga vikenda? Pa gledajte, u ovim korona vremenima izuzetno zadovoljan, s obzirom da nas je to dovelo u neku čudnu situaciju, da više ne živimo normalno, da je sve nekako čudno, da smo svi pod stresom i mislim da su ljudi sukladno broju izlagača kojih je bilo 76, što je rekordna brojka za Vukovar, doista tri dana je u gradu bio moving, da tako kažem, doista velik broj ljudi
iz Vukovara, i iz naše županije, ali i okolnih županija. Paralelno se sa Etno sajmom tu događao i Oktoberfest i čitav niz koncerata i veslački maraton. Doista i ovo bablje ljeto, prekrasno vrijeme koje je iskorišteno do krajnjih granica, tako da je lijepo vidjeti da su ljudi željni boravka na otvorenom, druženja, zabavnih sadržaja. Uz to, da ne budem ne fair, smo imali i koncert tradicionalni Zagrebačke filharmonije koje su poklonili Vukovaru i Vukovarcima, tako da doista sa etnosajmom u cjelini mogu biti zadovoljan. Kad tom dodamo i manifestaciju Okusi Hrvatske i činjenicu da su nam bili obrtnici iz cijele Hrvatske tu sa svojim delicijama pripremali hranu, onda je doista to jedna lijepa zaokružena priča. U jesen ulazite također pozitivni kada je riječ o rekordnim brojkama plivališta Vukovar, posjećenosti evo plivača, gostiju domaćih građana evo koji su vruće ljetne dane provodili na plivalištu. Kakve su brojke osim što su rekordne? Jesu, da, brojke su dobre. 20% jače u odnosu na do sad rekordnu 2019. preko 73.000 posjetitelja. U ovo čudno, specifično ljeto. A gledajte, ljeto je stvarno bilo specifično. Znači, poglavito još za grad Vukovar kad uzmemo. Jer imali smo svi u cijeloj državi izuzetno vruće ljeto sa nekoliko toplinskih valova koje je izuzetno bilo zahtjevno preživjeti. Čim temperatura dođu na neku razinu od 30 i više stupnjeva, ljudi pohrle na mjesta gdje se mogu osvježiti. U Vukovaru je to naravno Vukovarska Ada, Vukovarski bazeni. Međutim, s obzirom da je Dunava bila vrlo netipična za ljeto i poprilično visoka i nije zapravo omogućila čak ni one poznate sprudove na Vukovarskoj Adi u kojima se doista može uživati i iz aspekta sunčanja i nekakvih rekreativnih sadržaja, ali i kupanja u svakom slučaju. Izuzetan pritisak je bio na same bazene i toliki da kroz nekakve interne razgovore, upite, ankete i tako dalje, imamo izuzetno velik pritisak na planiranje proširenja samih vanjskih bazena. Jer uz ove fenomenalne rezultate i doista prekrasno osmišljen projekt samih bazena, evidentno je da fali prostora i u vidu dodatnih vanjskih bazena, ali i u vidu sunčališta koje je prijeko potrebno i s kojim smo zapravo prostorno gledano vrlo tanki. Postoji li mogućnost proširenja? Pa morat ćemo nešto planirati, ići u tom smjeru. Ne kažem da ćemo to napasti već iduću godinu, ali definitivno tamo kroz period od 2 ili 3 godine moramo krenuti u realizaciju. Jer ljudi se dođu osvježiti i okupati i žalosno je i tužno gledati da nemate gdje metiti ručnik ili da u bazenu stoje ljudi naslagani kao sardine. Mislim da to osobito sada u ovo vrijeme pandemije koronavirusa. Je, osobito. Tako je, da. Tako da mislim da ćemo, već imamo nekakva idejna rješenja. Naravno, uvijek se stvar ovisi o financijskim sredstvima, ali nam je poprilično visoko na rangu prioriteta i taj projekt, tako da ćemo vrlo vjerojatno u dogledno vrijeme krenuti s njegovom realizacijom. Snage usmjeravate i ka razvoju turističke destinacije Vukovara, pa ste slijedom toga negdje prije boravili u Austriji. S kim ste se tamo sastali i s kojim ciljem? Da, prije tjedan dana smo išli kao delegacija grada u posjet Innsbrucku, gdje smo zapravo kroz suradnju sa vladom Tirola, da tako to kažemo, razvili jednu suradnju, prije svega kroz već postojeću dugogodišnju suradnju našeg javne vatrogasne postrojbe sa Tirolom. I došli smo u posjetu Management Center of Innsbruck, dakle jedan fakultet koji se bavi prvenstveno turizmom, skraćenica je MCI, i gdje velik broj studenata zapravo studira, a oni su angažirani u cijelom svijetu po pitanju razvijanja destinacija, turističkih destinacija. I bila nam je njihova delegacija negdje proljetos u gradu sa studentima u radnom posjetu. I što su sugerirali? Boravili su nekoliko dana i sugerirali su različite stvari koje su zapravo i oni inkorporirali u nekakvu strategiju razvoja turizma. Jedan dokument koji mi već zapravo imamo
ali iz drugih izvora kojeg smo naručili i napravili prije jedno 5-6 godina. I dosta su se poklopili u svojim razmišljanjima s tim. Izuzetno su ostali zatečeni zapravo izgledom i ponudom i sadržajima grada. U smislu da je nešto iznad razine njihovih očekivanja i to u značajnoj mjeri, dakle sa vrlo pozitivnim dojmovima. Ali su nam i ukazali na nekakve smjerove potrebe daljeg razvoja koji oni vide prvenstveno kroz iskorištavanje prirodnih resursa, odnosno kapaciteta same prirode i uz nju neizbježno naravno nekakve fizičke, sportske, rekreativne aktivnosti. Baza i dalje ratni turizam? Ne, nije nam nikad bila, mada je najrazvijenija. Tako da to je neizostavno tako, ali i po jednoj i drugoj strategiji je pomalo memorijalni turizam priča koju treba na neki način cementirati jer je razvijena doista jako dobro. I posvetiti se kulturnom koji je također izuzetno dobro razvijen, ali zapostavljen je ovaj dio, dakle prirode i nekakvih sportsko-rekreativnih sadržaja i mislim da na tome trebamo raditi. Naravno, najveći izazov je tu i njima i nama zapravo kako iskoristiti taj Dunav u te turističke svrhe, što je doista nešto na čemu smo mi dosta radili, ali na čemu očigledno još puno moramo raditi. Tako da sve u svemu vrlo kvalitetne informacije, vrlo kvalitetni uvidi u ono što radi i sam fakultet i što se radi u Innsbrucku koji živi od turizma. A dosta je velik grad, ja sam se iznenadio, to je peti austrijski grad po veličini. Tako da, evo, kroz ovo poznanstvo, iskustvo, definitivno ćemo iskoristiti tu poziciju kako bi još uvijek digli turizam. I još jedna vrlo važna opaska, dakle, moramo se jače vezati i na području županije, ali i na području ovu osovinu koju povezuje Dunav. Znači, definitivno te priče treba uvezati da budu snažnije, da budu povezanije, da se nude kao jedan cjeloviti proizvod. Jer zapravo nekom ko pređe 700 km nije problem otići 30 ili 50 km dalje od Vukovara. Dalje od Vukovara ili bilo kojeg grada, kako bi vidio nešto zanimljivo. Jasno. Posljednje minute naše emisije posvetit ćemo održanoj prvoj sjednici odbora za obilježavanje 30. obljetnice Vukovarske tragedije. Doista, evo, jesen je tu, treba organizirati i pripremiti teren što kako će biti evo, za 18.11. odnosno 17., 18., 19. 20. za obilježavanje 30. obljetnice. Kakvi su obrisi, kakvi su planovi? Pa nećemo puno tu mijenjati. Kako ste rekli, prva sjednica je održana. Ovo će biti 24. put da ovako nešto radimo u gradu Vukovaru. Jedna duga tradicija. Pozvali smo na tu prvu sjednicu. Bili su nazočni od gradonačelnika Štengla koji je pokrenio tu priču u vrijeme njegovog mandata zapravo kao gradonačelnika do svih drugih dosadašnjih gradonačelnika, ali i ljudi iz kulture i obrazovanja koji sudjeluju i braniteljskih udruga, naravno i državnih službi koje sudjeluju u organizaciji same kolone sjećanja. Tako da, gledajte, mislim da smo kroz ovaj period od tamo te 97. i 8. svako sa svoje strane dali određen doprinos i tu priču doista na neki način kvalitetno utvrdili. Taj program je u suštini svake godine isti, vrlo malo tu, kad bih rekao, možda 5% priče se može mijenjati, ima prostora za neku promjenu. Ovo su već prokušane stvari. Naravno, mi svake godine objavimo natječaj i za programe i ljudi se javljaju i doista oni najbolji programi budu inkorporirani na neki način. Ali ono što je ključ cijele priče da smo uspjeli tu kolonu sjećanja kroz sve ove godine doista pretvoriti, odnosno osigurati onaj dignitet, pretvoriti u nekakvu instituciju koja nije uprljana nikakvim drugim interesima nego isključivo žrtvom Vukovara i to je naša priča koja će ostati u buduće tako. I to mi se izuzetno i svidjelo zapravo jer i tih prvih godina na tom tragu je i utvrđeno ono pravilo da se pozivnice ne šalju nikome, da ne postoji prvi i zadnji u toj koloni, da smo svi isti i to su nekakve osnove koje moraju ostati, znači bez politike, bez nekih posebnih igrača u toj priči, naprosto i prvi i zadnji u toj koloni mora biti jednako vrijedan.
jer zapravo iznad svih nas su branitelji grada Vukovara i njihova žrtva, jednako kao i civila, i to je nekakva suština same ideje kolone sjećanja. Na čelu kolone u priopćenju za medije kojeg ste poslali evo ispred grada Vukovara i ove godine branitelji i obitelji poginulih nestalih hrvatskih branitelja. Kao i uvijek, da. Mislim da su oni predvodili priču 91. I tako i treba biti dok ima i jedan branitelj, pa i poslije toga ćemo vidjeti kako, ali definitivno evo na tragu ovog što sam govorio. Branitelji i onda svi mi ostali, i to je to otprilike što kolona je. I sve pod geslom? Vukovar, mjesto posebnog domovinskog pijeteta, ništa više i ništa manje od toga. S ovim ćemo zaključiti. Gospodine Penava, hvala na dolasku u emisiju Vukovarski mozaik. Hvala vama na vremenu. Lijep pozdrav svim gledateljima. Hvala lijepa. Toliko od nas, poštovani gledatelji, u ovom studijskom izdanju emisije Vukovarski mozaik. I u nastavku večeri ostanite uz naš program. Doviđenja.